Što je u strava glavi? Kao spravi. Fuj, ljak. Igramo ponovno. Izvuci jednu kartu. Smrdljiva čarapa. Potraži je u strava glavi. Ja sam pobjednik. Smrdi kao i ti. Ubacite u strava glavu što god vam padne na pamet. Stavimo ovu kost unutra. A možemo i ovo. Nema što nema. U strava glavi.